Dobar dan i dobro mi došli. Veseli me što vas mogu pozdraviti u podcastu Ljudi koji čine razliku. Ja sam Mladenka Šarić i u tom podcastu razgovarat ću sa znanstvenicima i znanstvenicama koji svojim znanjem, svojim trudom, svojom posvećenošću ovo mjesto, ovaj naš planet čine boljim mjestom jer ga neprestano guraju naprijed. Ljudi koji čine razliku, inače, jedan je od dva podcasta koji u suradnji, u partnerstvu sa Sveučilištem u Zagrebu radi udruga Muza. Muza je osnovana radi popularizacije znanosti među mladim generacijama. Drugi podcast koji ćemo raditi zove se Svi naši svijetovi i namijenjen je zapravo obrađivanju problematike mladih ljudi i u vođenju tog podcasta sudjelovat će neki izuzetno mladi i izuzetno pametni ljudi. Ali krenimo mi s ljudima koji čine razliku. Moj prvi gost danas, ovdje mogu reći da je i domaćin jer mi se ovdje nalazimo u studiju Sveučilišta u Zagrebu. To je 83. rektor Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. znanosti Stjepan Lakušić. Profesor Lakušić je inače redovni profesor na Građevinskom fakultetu, bio je ondje i prodekan za znanost, potom je bio i dekan, a 2022. godine izabran je za rektora Sveučilišta u Zagrebu. Vidjet ćemo kakav je bio njegov znanstveni put, vidjet ćemo kako on razmišlja o znanosti u Hrvatskoj, o znanosti u svijetu i o tome zapravo kuda ide ovaj naš svijet. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. I rekla bih zapravo da ja vama želim dobrodošlicu u vašoj kući. Rekoh, ovo je studio Sveučilišta u Zagrebu. Hvala vam što ste nas ugostili. Pa mislim, Sveučilište u Zagrebu je otvoreno sveučilište i upravo ovo što ste istaknuli na početku, znanost, predstavljanje znanosti, popularizacija znanosti je danas ključna, pogotovo mladim generacijama, kako na jednostavan način približiti nešto složeno. To je ono što je važno, kako znanstvenici, nastavnici, profesori upravo to mogu učiniti i upravo ovi odnosi koje imamo sa Muzom, znači udrugom koja se bavi upravo takvom aktivnošću i kroz tjedne znanosti i kroz svake druge aktivnosti, pogotovo projekte koje zajedno prijavljujemo, upravo na tragu da mladim generacijama približimo da upravo istraživanjem i bavljenjem i učenjem mogu ostvariti svoje ciljeve u životu i unaprijediti društvo. Sad ćemo i nas dvoje pokušati to u ovom razgovoru još malo pridodati, još malo pripomoći mladim ljudima, ali za početak da ja vas pitam, dakle 2022. godine izabrani ste za rektora. Kakav je to osjećaj? Stati na čelo jedne takve institucije koja iza sebe ima više od 300 godina povijesti. Da, to je uvijek ono bilo pitanje i svi koji postavljaju bili ste uspješan u stručnom dijelu posla u suradnji sa gospodarstvom, kao znanstvenik, kao naravno nastavnik. Bili ste dekan, prodekan, što vam je još ovo trebalo. Ali to se naprosto nametnulo kao i jedan detalj, može se ovakvim upornim radom omogućiti i da se učilište dobije drugačije naravno poimanje u društvu, da to nije samo nekakav problem, nego da upravo se učilište bude ona točka koja će ponuditi rješenje za sve one izazove koji se pojavljuju u društvu. Spletom okolnosti 2020. godine dogodio se i onaj potres gdje se pokazalo da upravo iz akademske sfere sve ono što se činilo u državi činilo se upravo na takav način staloženo, smireno znanjem i upravo sam tada veliki broj aktivnosti i svega ono što se činilo vodilo, brinuo o cijelom ovom dijelu naravno spektra kad govorimo o sveučilištu i o štećenim građevinama i tada se još dublje upoznavalo koji je to sustav, kako taj sustav treba, možemo onako potaknuti da upravo najbolje što ima nikako nije izašlo na vidjelo i da treba upravo takvim pristupom i onim što inženjeri rade činjenicama pokazati upravo ljudi ovo je sveučilište, sveučilište čini ove stvari i samo je trebalo dodatna motivacija kad se gleda pronaći ljude koji upravo tako promišljaju kako bi se moglo ponuditi jedan novi pristup, novi možda pokušaj približavanja onoga što je svima jasno. Znanje je važno, ali kako da ga drugi još dodatno prepoznaju. Da, ljudi se zapravo često malo preispitujući sebe, svoje mogućnosti, sposobnosti, svoja znanja i iskustvo, pa se libe, ustručavaju se napraviti takve iskorake. A meni se čini da u tom nekom
potresnom tom ozračju, nažalost potresnom, tako je bilo, da ste vi osjetili ono kao ako ne ja, onda tko? Ako ne sad, onda kad? Pa da, i onda uvijek je ono pitanje, dobro, ako smo to znali i onda smo šutili, a zašto smo šutili? Nema poslije prigovora. Nego ako se nešto dogodilo, reagiramo svojim znanjima koje smo stjecali na razne načine, kroz školske klupe, kroz procese istraživanja, ali i kroz suradnje sa gospodarstvom. Vas oblikuje cijeli vaš radni vijek, bez obzira što bilo i radni dani, godine koje su prolazile, i ljudi koji s vama surađuju i koji s vama naravno stvaraju neke iskorake i u toj nekoj poziciji znanja koja ste dobili kroz naravno obrazovanje, ali i ona znanja koja ste dobili kroz aktivnosti koje su prisutne, pokazali su da dodatno treba motivirati. Ako neko treba skrenuti pozornost što treba unaprijediti i činiti, pa valjda je to akademska zajednica. Absolutno, i bez straha to učiniti i kazati ovo mi mislimo. Vi možete prihvatiti ili ne. Naša sreća je bila da smo možda bili dovoljno uporni u svom pokazivanju i bez straha i naravno resornim ministrima i premijeru mi mislimo da bi trebalo tako. To bi moglo učiniti ovakav iskorak. Biće dobro za naše građane. Bez nekakve postavke sad treba samo brinuti o Zagrebu. Brinuti treba o cijeloj državi i na taj način promišljati. Ali Zagreb je sada bio prioritet radi ovoga dijela, ali nastaviti dalje. Kako taj sektor mora rasti i brinuti i dodatno skrenuti pozornost da svatko u državi mora imati siguran dom, odnosno objekte u kojima živimo i radimo. Spomenula sam tu dugu tradiciju sveučilišta u Zagrebu, dakle više od 3 stoljeća je sveučilište tu, aktivno je, neprestano napreduje, neprestano zapravo kroz povijest nudi rješenja za različite društvene probleme. Htjela bih vas na tragu toga upitati što mislite, kakva je budućnost tradicije? Živimo dakle u jednom vremenu u kojemu se puno stvari banalizira, svjedoci smo tome svaki dan. Evo ja ću samo za ilustraciju kratko navesti jedan primjer. Neki dan je prisegnuo novi američki predsjednik Donald Trump, pa su mnoge novine širom svijeta, tako i u Americi naravno, objavljivale razne analize. I New York Times je recimo objavio jednu fotografiju na kojoj su se nalazili Churchill, Stalin i Roosevelt. Fotografija je snimljena prije skoro 80 godina na mirovnoj konferenciji u Jalti, dakle 45. godine. Tu se nalaze pobjednici koji su završili Drugi svjetski rat, obračunali s nacizmom i tako dalje i tako dalje. I New York Times pita, znajući dakle kakav stav ima Trump prema znanosti, da je dosta skeptičan, recimo to blago i tako, i on kaže tko zna bili današnji američki predsjednik, bili vođa demokratskog svijeta, danas uopće znao tko su ti ljudi. I ispod tog članka u New York Timesu idu komentari i jedan komentar kaže, a je li to danas uopće važno? I upravo zbog tog komentara zapravo to me je nekako inspiriralo da vam postavim ovo pitanje. Što mislite, kakva je budućnost te tradicije koju mi baštinimo od stoljeća koja su ostala iza nas? To je nešto što stalno kad neko kaže zašto često spominjemo da je sveučilište ove godine točno u 356. godini. To je jako važno. To nije važno samo da bi mi rekli da smo najstariji, najveći. Ne, to je važno radi Hrvatske. Ako postavimo si pitanje da li bi danas imali Hrvatsku da nije bilo sveučilišta u Zagrebu. Kako su stvarane generacije koje su korak po korak priređivale ili govorile koliko je važan hrvatski jezik, koliko je važna država da ju Hrvati imaju. I naravno čekati trenutak kad se je to moglo dogoditi. I kad se dogodilo, tko je opet po svijetu bio onaj koji je prvi išao? Opet obrazovani profesori, koristili svoje mogućnosti, tko je priređivao sve one silne materijale kojima smo trebali omogućiti ulazak u EU, opet profesori uglavnom sveučilišta u Zagrebu, odnosno akademska zajednica. Ali se stvarala ta prilika generacijama što je država, na koji način i upravo te učionice, te klupe, ti fakulteti, ti stručnjaci koji su godinama prenosili svoja znanja na buduće generacije koje su dalje brinule o toj tradiciji, upravo su tako nešto omogućili. Lako je danas reći ne trebamo ovo, ne trebamo, ali da nije bilo toga, ne bi bilo ni ovoga. I jako bi bilo nezgodno ne sjetiti se svih onih koji su pomogli da upravo ova država i ovo društvo bude ovakvo.
Nama niko neće s tuđim znanjima pomoći. I jedino možemo sami, ali i prepoznati kad je pravi trenutak, a opet da to treba biti znanje da bi ga prepoznali i iznijeti i prezentirati na pravi način i naravno uključiti sve one koji mogu tome doprinijeti. Možemo mi drugačije misliti o nekim stvarima, ali da idemo u pravome smjeru. Nekada je brzina može biti manja, ali da idemo u pravome smjeru, a ne u krivome, pa se moramo vratiti pa ponovno u onaj dio. Opet za taj dio je potrebno netko tko zna, tko može iznjedriti, a on je stvarao ta znanja na temelju generacija svih onih koji su stvarali onu bazu, podlogu i ako možemo reći temelj svega ovoga. A ako nemamo taj kvalitetan temelj, što ćemo u tom dijelu činiti? Ili ako gledamo sve ove poznate ličnosti koje ste spomenuli, velike čelnike koji su vodili velike države i oni su imali određena iskustva i određena znanja i neke propuste i neke snažne izreke u tom dijelu i na temelju toga se može i vidjeti gdje je možda neka stvar bila dobra kad treba presjeći, neka kad treba omogućiti. Vi ste spomenuli ovdje Churchilla. On je i rekao onu jednu dobru stvar. Baš ću sada u ovome kriznom vremenu najviše ulagati upravo u znanost, jer je upravo to podloga da bi bili i snažniji i jači i u ovome trenutku krize kad izađemo iz tog dijela, ko će mi pomoći? Pa opet ta znanost da svaki drugi dio gospodarstva i društva može krenuti dalje, a ona je vezana, ako gledamo u javnom dijelu, koja treba pomoći u tom dijelu društva. I zato ta tradicija je toliko važna, toliko je briga oko nje da se pokaže koliko neka institucija može opstati i koliko je bitna. Zato je ovo sveučilište stožerno sveučilište Republike Hrvatske kad promatramo sve ono što je učinilo. Nijednoga drugoga u Hrvatskoj ne bi bilo bez sveučilišta u Zagrebu i davanja upravo onoga što danas u Hrvatskoj imamo. Mislim da je zapravo upravo u današnjem vremenu u kojemu su mladi na neki način zarobljeni tim brzim tempom života, društvenim mrežama u kojima se pažnja, fokus na jednu stvar smanjuje do apsurda se smanjuje. Da je zapravo dobro i potrebno i poželjno upravo na akademskoj razini studentima koji će sutra biti znanstvenici govoriti o toj tradiciji. Evo i za vas, samo da kažem, i za vas, dakle na ovom zidu imamo i Vladimira Preloga i Fausta Vrančića, Ivana Meštrovića, Nikolu Teslu. Dakle, imamo ljude na čijim ramenima mi stojimo. I ti mladi ljudi će isto stajati na njihovim ramenima. Upravo to je kad se gleda, znači možemo mi vidjeti u jednoj državi se događa ovo, tamo je super, ovo tako treba činiti. Trebamo gledati gdje je rudnik zlata, potražimo ga u nama kako bi mi mogli nešto doprinijeti i upravo na tom dijelu ukazivati, biti hrabar, moramo biti iskreni, da ovi iskoraci, ove promjene i ovaj dio mogu doprinijeti da živimo bolje, brže, kvalitetnije u svemu tome. Ali sve ovo što ste vi spomenuli, opet je to neko izumio, stvorio. Opet isti znanstvenici da bi danas mogli na ovaj način komunicirati i taj oblik komunikacije možda drugačiji nego što je bio ranije, ali tu treba imati vještine kako bi ova informacija koju mi dajemo došla upravo kvalitetno na pravo mjesto i naravno se nadmetala sa svim drugim informacijama, ali potkrepljena činjenicama. I to je ono što znanstvenici uvijek vode računa i brinu o tom smjeru i naravno prenose svojim studentima kako bi ih ohrabrili, kako bi dobili vještine, kako bi ih pripremili za izazove koji mogu dočekati svakoga mladoga u životu, jer on kad dolazi u školu, bez obzira da li je to srednja, ali dolazim na fakultet, to je jedan potpuno novo okruženje za njega, jedan novi izazov gdje se on mora snaći, ali naravno uz dobro vođenje stvarat ćemo i kvalitetne ljude koji mogu mijenjati društvo. Zanimljivo mi je, spomenuli ste sad malo prije 2 puta riječ hrabrost. Biti hrabar, znanstvenik mora biti hrabar za određene iskorake, a u studentima treba potaknuti hrabrost da se mogu suočiti sa izazovima koji ih čekaju. Kakav je zapravo profil jednog, ako možemo govoriti o profiliranju znanstvenika? Dakle, hrabrost je jedna stvar. To je definitivno. Znači, ja to govorim naravno ne sad da sam to negdje vidio, pročitao, sam to doživio ili proživljavam cijelo vrijeme kad dolazite do određenih spoznaja i kad imate onaj osjećaj da imate nešto što drugi nemaju
I vi sad morate pronaći najbolji način kako njima predstaviti koliko je to dobro i da ste vi prvi u tome. I to je taj jedan iskorak koji je za znanstvenika naravno uvijek najveći događaj, a mnogi stanu tu i nemaju možda tu hrabrost ili tu snagu ili možda onako kako bi sad ja se iz jedne male države nešto mogao imati prvi ili nešto predstavljati. Tu treba taj dio motivacije i te hrabrosti da nema tu više velike države, male države, nego imamo samo veliko znanje, veliko srce koje čovjek ili znanstvenik u tom trenu ima i naravno sa svojim timom. Moramo uvijek ovdje reći bez dobro posloženog tima i onih ljudi koji ne moraju jednako misliti, ali jednako grizu u tom dijelu. Jednako gurati. Upravo to i svaki od njih daje jedan obol i naravno skreće pozornost, a što ako nam se dogodi ovo, a što ako se dogodi ovo, a kako ćemo reagirati ukoliko neko naravno dostavi nešto drugačije, slično, dave komentare ili ovome dijelu, ali vi svojim znanjem, svojim iskustvom, svojim naravno dobro posloženim činjenicama naprosto pobjeđujete u tom dijelu. Ja to mogu možda prezentirati na jednom vrlo zanimljivoj događaju, tamo negdje, to je 2018. godina, 2017. Znači sad već sam postao i dekan i mi prije toga nominiramo našu inovaciju za najveću svjetsku nagradu koja postoji u području prometne infrastrukture. I sad ja kažem kolegama, onima s kojima surađujemo, da bi mi to nominirali. Naravno, neki od njih, pogledajte, kako bi uopće dobili takvu nagradu, prvo mala zemlja, nikad nismo dobili, 120 zemalja, baš će doći na sveučilište u Zagrebu i baš naš tim. Gledajte ovako. Da li je netko od vas uopće kandidirao tako nešto? Nije. Da li je netko od vas uopće ima inovaciju? Nema. Prema tome, idemo onda gledati na takav način. A što nas košta osim novca i našega vremena da mi to nominiramo? Da. Ne moramo proći, ali treba igrati utakmicu. Probiti led. Tako je, treba igrati utakmicu i mi smo to naravno učinili i dobili smo nagradu za najbolje istraživanje, odnosno u području prometne infrastrukture, najbolje znanstvene rezultate i najbolju inovaciju koja dolazi na sveučilište u Zagrebu. I vi kad to primate, to je bilo u Las Vegasu, kad primate tu nagradu, znači tih je bilo 18 nagrada različitih područja, dolazite jedini iz akademske zajednice, to je uglavnom bilo za stručni dio. Kako to da je neko iz akademske zajednice vodio veliku inovaciju za gospodarstvo i kad pročitaju sveučilište u Zagrebu, vi imate onaj, kako bi to, osjećate se točno onako kako govore oni koji dobiju velike nagrade, da trema ih uhvati, da je to, ko da cijela dvorana zna što je Zagreb, što je Hrvatska, što je sveučilište u Zagrebu i cijeli onaj dio nominacije koji odlazi u 120 zemalja svijeta sa informacijom rezultata istraživanja iz, naravno, Europe, a pogotovo što je prvi puta dolazi uopće u ovaj dio. I to znači da ne treba se bojati. To je ta hrabrost. Znači da smo mi rekli, dobro, nije za nas, nećemo, ne. Dapače. Treba se igrati utakmica i pokazivati i ne treba se uopće sramiti. Onda kad kasnije razgovarate sa znanstvenicima iz drugih zemalja, velikih i sa drugih sveučilišta, i onda kažu, gledajte, mi smo to tek počeli promišljati da nešto istražujemo, a vi već imate proizvod. To je onaj dio, da više ovaj dio globalnog svijeta i posto mali svi imaju jednaku priliku i tu naprosto je ona energija, volja, želja i ti noćni sati koje čovjek i timovi ulaže da bi tako nešto bilo. Zapravo je sve stvar samopouzdanja. Bilo kad se radi o pojedincu ili kad se radi o cijeloj jednoj zajednici, u ovom slučaju o akademskoj zajednici. Dakle, kod vas na fakultetu tom prilikom mogla je prevladati ta malodušnost. Jer mislim, najlakše je biti malodušan i frustriran. Međutim, kad se napravi iskorak i kad se postigne nekakav cilj, onda to nahrani sve, rekla bih. Upravo to, pogotovo onaj mlađi dio tima koji onda
je još snažniji, ne boji se, ide u tom ritmu, u tom smjeru, pogotovo što kad zajedno surađujete i radite, onda vi osjetite i tko bi u kojem dijelu najviše mogao doprinijeti i to je lijepo i to u stvari podiže i motivaciju i privlači druge da surađuju sa vama, a pogotovo što vam steknete ono povjerenje pouzdanog partnera u bilo kojem dijelu znanstvenom, stručnom, da će ovdje biti rezultat i mogu povjeriti upravo tom timu nešto. I na tome, naravno, to se uvijek provlači onda i kroz nastavu i kroz sve one aktivnosti koje imaju studenti i to je onda motivacija i da upravo u tom smjeru se mladi upravo obrazuju i da oni kroz primjere svojih nastavnika se ne boje i za njihovo, naravno, razdoblje obrazovanja, seminare, diplomske, ne boje se predstavljati i prezentirati, ali će to biti jedan od oblika kako će naravno raditi u svom bilo kojem okruženju, ali da upravo samo na takav način mogu i uspjeti. Jasno, u Hrvatskoj evo već godinama zapravo imamo taj jedan pesimizam koji se uvukao u sve pore našeg društva i mi ni sami vrlo često ne vjerujemo da smo dobri. Jer kako bismo bili dobri kad smo iz Hrvatske, kad u Hrvatskoj ništa ne valja. Kad govorimo o sveučilištu u Zagrebu, uopće o sveučilištima, o visoko obrazovnom sustavu u Hrvatskoj, onda je to dosta prisutno. Vrlo često, vrlo rijetko, zapravo će se vidjeti tekst da je neko sveučilište na čelu sa sveučilištem u Zagrebu postiglo neki dobar rezultat, ali zato će se tu i tamo pojaviti veliki bombastični naslovi kako je hrvatska znanost opet negdje na začelju svijeta itd. itd. Prošle godine objavljena je jedna rang ljestvica NTU Rankings koju objavljuje jedno vrlo prestižno tajvansko sveučilište National Taiwan University. Tamo su rangirane 1044 institucije i među njima je sveučilište u Zagrebu bilo negdje između 501. i 550. mjesta. Znači negdje u sredini. Kako vi kao rektor, kao znanstvenik, kao sveučilišni profesor, kao čovjek koji svoje znanje prenosi mladim generacijama, gledate zapravo na taj status i na položaj hrvatskih sveučilišta, u prvom redu svoga, zagrebačkog, u odnosu prema svijetu, prema svjetskoj znanosti i kako kao rektor doživljavate zapravo taj jedan defetizam u koji smo uronjeni? Ove rezultate koje sveučilište u Zagrebu, ovisno od liste, ili 400. mjesto ili 500. Postiže, ono može možda dijelom biti i malo bolje u možda ovoj poziciji 300 do 400. mjesta, ali za to trebaju biti preduvjeti. Da sada u ove uvjete u kojima se nalazi sveučilište u Zagrebu postavimo bilo koje sveučilište iz rang liste od 1. mjesta do 100. mjesta, ono bi bilo 1000 i dalje, jer se ne bi snašlo funkcionirati u ovakvim uvjetima. Pogotovo što sveučilišta u ovom području naravno imaju i obrazovni dio, znači nastavni dio, imaju znanstveni dio i kao takva funkcioniraju plus suradnja sa gospodarstvom. Sveučilišta koja su na ovim prvim mjestima do 100 ili 150. najviše su znanstveno orijentirana sveučilišta i nemaju toliko opterećene znanstvenike, odnosno nastavnike rad sa studentima, ili ako imaju rad sa studentima, onda je to 5 studenata do 7 na jednog nastavnika. Kod nas vam je to 15 studenata na jednog nastavnika i to je potpuno drugačiji odnos u tom jednome dijelu i to je nešto što je opterećenost u nastavi, onda naravno morate imati znanstvene rezultate i plus mi nemamo spojene institute naravno sa sveučilištima koji također imaju svoju produkciju i samo znanstvenu produkciju. I kad gledamo da se samo na taj način najviše gleda ta znanstvena produkcija, pa onda gledamo kolika je suradnja sa gospodarstvom, pa onda gledamo koliko imamo Nobelovaca, pa onda znači koliko imamo među stranih studenata, onda vidite da vi imate problem. Problem nemate kao prvo spojene institute, kao prvo, drugo, nemate strane studente, ne zato što ih mi ne možemo. Mi ih možemo primiti sigurno 3 puta više ili 4 puta više nego što je sada u Hrvatskoj. U Hrvatskoj sad imamo negdje oko možda 2000 stranih studenta, a bar ih može biti puno više iz razloga kako gledamo da imamo 140 000
studenata u Republici Hrvatskoj ili možda malo manje, da je 10% samo stranih studenata već bi bio itekako veliki uspjeh. Mi čak mjesta imamo, ni to nije problem. Ali je problem dolaska stranog studenta. Znači njegov sigurnosni problem je dolazak da on dobije studentsku vizu i boravi ovdje. Mi imamo 400.000 stranih radnika, ali imamo koliko? 2.000 stranih studenata, radnici nisu sigurnosni problem, studenti jesu sigurnosni problem. Mi na to naravno ukazujemo. Mi smo u okviru rektorskog zbora i formirali komisiju, povjerenstvo, gdje bi zajedno sa našim resornim ministarstvima pokušalo iznaći rješenje da ti studenti dolaze. Da možemo te indikatore koji se gledaju naprosto ostvarivati i na taj način dodatno osnaživati. I kad imate vi ste dobri, moćni, ali neke stvari ne možete naprosto realizirati, jer tu je opet vezan neki drugi akti koji su za vašu državu važni. Pozicija da je ovdje, mislim, mi imamo više od 20.000 sveučilišta. Ovo je znači samo top krema ovih 1000 koje se uopće nalaze u toj nekoj poziciji i vi ste ovdje i naravno kao najveće, vi morate biti najveće u Hrvatskoj i najizvrsnije u tom dijelu. I kad gledamo tu znanstvenu produkciju, u Republici Hrvatskoj 65% sigurno je produkcija sveučilišta u Zagrebu. Isto toliko je sigurno suradnja sa gospodarstvom. To je naprosto ogroman pogon, a mi kroz naše aktivnosti samo trebamo dodatno još poticati, naravno i stvoriti im uvjete, prilike da bi mogli imati još kvalitetnije rezultate i brinuti upravo da njihovi statusi i njihova napredovanja budu što je moguće kvalitetnija u skladu sa onim aktima, pokušati unaprijediti akte koji nas u nekim stvarima možda i ograničavaju kako bi još dodatno osigurali napredovanje. Ja često kažem ili govorim kad smo na tim velikim sastancima, ako možemo tako reći, da su sveučilišta i akademska zajednica ne smije biti kao neka boca u kojoj raste neka biljka i ima ta ograničenja. Ona mora dobiti slobodu kako bi upravo iz te slobode mogli biti rezultati i onda ti rezultati u stvari i svaku ovu poziciju podižu. I nije sad, često imamo one koji samo kalkuliraju da ostvare nešto da bi bila pozicija. Ali to je već kalkuliranje u tom dijelu. Vi morate raditi i rezultati naprosto na svim poljima dolaze, ostvaraju se i oni se umrežavaju, nadopunjuju, naravno multipliciraju u tom nekakvom dijelu i to je ono što je uloga akademske zajednice, odnosno sveučilišta, da na taj način mora osnaživati. Jer mi moramo pomoći gospodarstvu da raste BDP. Rastom BDP-a i znači u društvu je bolja situacija, a samim time i izdvajanja za sve ta javna davanja koje država kao država ima. To je zapravo jedna društvena uloga sveučilišta. Da pripomaže razvoju, razvoju javnog, jasno. Recite mi, imamo mi zapravo bez obzira na to kako se pisalo o znanosti u Hrvatskoj, pozitivno ili negativno, ali činjenica je da mi imamo širom svijeta puno izuzetno uspješnih znanstvenika koji su Hrvati, koji su se ovdje školovali, većinom upravo na sveučilištu u Zagrebu, otišli su negdje u svijet, zaposlili su se u nekim znanstvenim institutima, na nekim sveučilištima, u velikim kompanijama ili bolnicama i ostvarili su izvrsne svjetske rezultate. Ja moram reći da evo kao građanka naše zemlje svaki put kad vidim neku takvu priču, kad je pročitam, vrlo sam ponosna na te ljude. A zanima me, je li uspjeh tog pojedinca isključivo njegov osobni uspjeh ili je to na neki način zapravo i potvrda kvalitete sveučilišta na kojemu se on inicijalno školovao? Upravo to. Naime, mi kad govorimo o našim uspješnim kolegama, našim alumnima, ako možemo reći sveučilišta u Zagrebu, ali naravno i druge sveučilišta, uvijek moramo promatrati kako je to obrazovanje koje dolazi iz Hrvatske. Hrvatska je mala zemlja, ako gledamo na taj način, i onda naše obrazovanje je drugačije nego što je obrazovanje u drugim velikim zemljama. Mi ne možemo usko obrazovati, mi obrazujemo široko. I upravo ljudi koji su obrazovani na sveučilištu u Zagrebu i drugim sveučilištima u Republici Hrvatskoj, upravo na takav način kad dođu u neke druge sredine, oni su spretni, okretni, sa više znanja
jer su tako obrazovani i zato se bolje snalaze, nekada imaju brža napredovanja nego neke druge kolege i naprosto su kroz svoj proces obrazovanja tako pripremani za sve izazove, ako možemo reći, u tom području, nisu usko vezani za pojedini dio. I kad dolaze nam kolege na sveučilište, evo sad smo upravo prošle godine dodijelili počasni doktorat kolegi koji je završio sveučilište u Zagrebu, Prirodoslovno-matematički fakultet, koji je upravo to izrekao prilikom svog obraćanja onome dijelu da obrazovanje na sveučilištu u Zagrebu me pomoglo da kvalitetnije svlada i svoj doktorski studij u Americi i kasnije zaposlenje u Australiji, jer je takav tip obrazovanja je nešto što mu je dobar bio polazna točka da još kvalitetnije može razvijati svoje stvari. Zato smo mi na sveučilištu u Zagrebu dali si zadatak da u drugoj godini, odnosno trećoj, oformimo i savjet alumnija, upravo tih uspješnih ljudi, da na primjeru se pokaže koliko je znanje, obrazovanje važno i kako su oni upravo sa tim znanjima na određenim dijelovima svijeta uspjeli i naprosto se nametnuli. I ne samo kao direktori velikih tvrtki, nego i kao dekani velikih fakulteta, zahtjevne uloge na sveučilištima, a upravo je njihov background i pozadina obrazovanje u Republici Hrvatskoj, uglavnom na sveučilištu u Zagrebu. Prije nekih tako 15-20 godina u Hrvatskoj je bilo nekakvih 7% visoko obrazovanih ljudi. Zadnji popis stanovništva 2021. godine pokazuje tu jedan vrlo ozbiljan skok, 24,1% je visoko obrazovanih ljudi u Hrvatskoj. Mislite li da se to ili vidite li da se zapravo taj skok razine obrazovanja vidi u našem društvu? Mislim, na početku ste vi spomenuli nešto što je prisutno u javnom prostoru, različiti oblici komunikacije koji možda nisu razina koja bi bila, ako je toliki postotak visoko obrazovanih u ovome sadašnjem prostoru i sadašnjem vremenu. Naravno, postoji onaj dio formalnog obrazovanja, ali imamo i ovaj dio neformalnog obrazovanja gdje nešto često vidimo i mislimo to je tako i onda nekako vozimo po tome. A primjeri dobre prakse kad možda taj uvriježeni oblik komunikacije koji je prisutan u akademskom dijelu, kada se nekad zaboravi kad izađemo iz klupa ili iz fakulteta ili sveučilišta i onda se krenemo u nekakvom drugom načinu komuniciranja. Mi nastojimo kroz svaki taj oblik skrenuti pozornost da i komunikacija je dosta važna. I ako čovjek ne komunicira i šuti, to je neka poruka. I to je nešto, pročitajmo i taj element. Mi smo na našoj inauguraciji, znači nove uprave, zato imali onu pjesmu Sound of Silence, da pokažemo da upravo i kroz taj oblik komuniciramo. I kad je neki dio društva ili možda nedovoljno govori, što nije da on to ne zna, nego i čeka možda trenutak kad treba istaknuti, ali prepoznajte upravo ono što čini. A kad u tom javnom prostoru imamo taj neobičan izričaj ili se možda pokupe razne riječi, onda mislimo da je to sasvim normalno. Vi znate koliko je bilo i problema donijeti zakon o hrvatskom jeziku, gdje smo mi na zamolbu i Matice Hrvatske dodatno kao sveučilište se uključili, sudjelovali, rekli koliko je važan i hrvatski jezik i način komunikacije, a kroz povijest znamo da nas je jedino taj hrvatski jezik i taj oblik sačuvao da upravo imamo ovo danas i na tome se treba naravno truditi, na tome treba raditi, na tome treba ukazivati. I ako možda nešto malo skrene, uložiti nekada i puno više i vremena i truda kako bi pokušali to opet dovesti na pravi kolosijek i ukazivati da prepoznamo i kad neko možda s nama ne komunicira, vidjeti zašto, da li ste vi ili neko drugi, ili ako komunicira na drugačiji način, opet pokušati to pronaći, onaj zajednički dio interesa gdje može ovo društvo dovesti na pravi put. Sigurno minimume zajedničke suradnje možemo pronaći i na tome treba raditi. Sad, da li će se oni proširiti, tu nam mogu pomoći naši timovi, ako treba u nekakvom dijelu, kako bi se stvari postavile u cilju unapređenja društva,
a to je ono što nam je cilj. Da, možda zapravo treba ne inzistirati na razlikama, nego tražiti one minimalne sličnosti i onda opet nekako gurati u istom smjeru ono što ste već govorili. To je ono opet ona što se na fakultetima i na sveučilištima nastoji promovirati ili ukazivati. Morate biti uporni, morate ustrajati i na taj način djelovati ili ne tražiti sad ona strana je kriva. Ok, možda ja nisam dovoljno dobro pojasnio da bi me neko shvatio, pa idemo ponovno u tom nekakvom dijelu, pa ako nije uspjelo sad, možda će za 6 mjeseci, možda će za godinu dana, ali ne treba odustajati. To je ono što je glavna poruka. Dakle, prvi preduvjet postojanja znanosti uopće i razvoja znanosti je prenošenje znanja. Tu Hrvatska suočava se zapravo s problemom manjka nastavničkog kadra u različitim područjima, znanstvenim disciplinama. Naravno, nije to samo hrvatski problem. Sve razvijene zemlje Europske unije nose se s istim problemom. I tu se sad postavlja pitanje zapravo je li potrebno već sada pokušati percipirati kako će se taj problem razvijati i tražiti neke možda nove modele zapravo prenošenja znanja na mlade generacije. To je ono što je u zadnjih možda nekoliko godina dosta prisutno od osnovne škole nadalje. Mi često možemo vidjeti u našim medijima da nemamo nastavnike matematike, fizike i tih nekih disciplina biologije, koje su dosta su nam važne za osnovnu školu. Zato što mi govorimo znanstvenici, vrhunski, da trebamo se baviti upravo takvima, a mi zaboravljamo da su oni bili mali i da je njih neko obrazovao također u toj osnovnoj školi. I tko je prepoznavao da je on upravo talent u određenom dijelu i dodatno motivirao da on bude i snažniji, da taj profilirani dio kad dođe na fakultet u stvari imate priređenu, možemo reći studenticu ili studenta, da dalje razvija i daje sve od sebe uz naravno dogradnju koju će dobiti. Često to nestrpljenje možda u tom dijelu i neki odustanu ili nismo prepoznali i onda pitanje da li ćemo dobiti na kraju one talente. Mi zaboravljamo što znači talent i kako se talent stvara i kako se na talentu radi i što je uopće talent i koliko treba tih noći vremena da bi od toga stvorili vrhunskog znanstvenika, ali ono što je još bolje ovdje istaknuti, a to je vrhunskog čovjeka. Jedino oni mogu razvijati društvo, a to kreće od malih. Sad, kako to osnaživati, kako to razvijati i da li svi oni koji sudjeluju u tom procesu moraju uvijek biti vrhunski, a pitanje je da li taj vrhunski koji je najbolje prenosi ono znanje kad govorimo o prvim razredima do 8. razreda u tom jednome dijelu. I često mi toliko tih prepreka zadajemo da onda si postavimo pitanje, pa čekajte, mi sad samo trebamo neke forme ostvariti, a nama generacije prolaze, škole imaju nepopunjena mjesta, traže neke nastavnike i to je ono što u tom našem traženju rješenja ja često pokušavam im dati konkretan primjer. Rekao, zašto moramo, ako uzmemo sada nastavnike matematike i fizike, u tom dijelu ne prebacimo da osnovnu školu oni mogu biti i obrazovani kroz naše učiteljske fakultete. Razlog koji navodim, primjer. Na Građanskom fakultetu u Zagrebu prije puno godina kolega Bićanić je završio svoj studij i otišao je nakon toga u Veliku Britaniju. Sveučilište u Glasgowu, završio je tamo i poslijediplomski nakon Zagreba i postao je dekan fakulteta. Kad mu je profesor matematike otišao u mirovinu, on je donio odluku da će on predavati matematiku. Jer on zna kako će za inženjere ono što od matematike najbolje treba upravo prebaciti na studente i prenijeti. To se kod nas ne može dogoditi. Jer mora biti profesor matematike, mora završiti sve i to je ok.
Ali samo da kažemo, ako je tamo moglo u visoko obrazovnom sustavu, a mi sad ovdje stvaramo problem i u našim osnovnim školama, naravno da svaki kvalitetan, snažan inženjer uz pedagoške discipline može to raditi i predavati i na taj način moramo si tražiti najbolja rješenja, a ne sve svedemo u nekakve akte, trpe generacije, a mi još uvijek tražimo rješenje uz nekakve male bonuse, imat će nekakav doprinos na plaću, ali svi učitelji su važni, svi učitelji su bitni. I za svaki taj profil moramo gledati koji nam je sada važan, koji nam je bitan, ako je doba digitalne transformacije. I je. Ako smo mi se obvezali kao država da moramo imati u narednom 10 godina 50.000 oni koji su obrazovani u tom području stručnjaka, pa kako ćemo ih stvoriti? Pa sa akademskom zajednicom, ali moramo već brinuti o ovoj generaciji, za 10 godina će ona biti već ovdje, kako od toga stvarati upravo ono što je društvu potrebno, upravo stručnjake koji su važni i bitni. I zato je ta komunikacija, oni koji upravljaju i oni koji obrazuju mora biti neprestana, jer mi u stvari brinemo o našoj budućnosti. Mi hoćemo da smo otporni, ali da bi bili otporni moramo nešto oporaviti. Ono što je naravno prisutno danas, da nam nedostaje određenog kadra i time se moramo baviti kako bi bili uspješni. Apsolutno. Mi ljudi smo društvena bića i zapravo moramo živjeti jedni s drugima, a ne jedni pokraj drugih. I sigurno vjerujem da vrijedi istaknuti ovu vašu misao, da se zapravo u javnom prostoru stvara jedna ideja da ako nisi vrhunski u nečemu, onda si šta? Propalitet, nesposoban, nisi vrijedan. A to nije točno. To nije točno. Pa jasno da nije točno. Ono što smo spomenuli na početku, važno je biti čovjek. I bez obzira s čime se bavio, uspjeće se uvijek radom, zalaganjem i trudom i naravno u korektnom sustavu i okruženju u kojem živimo i radimo. Naravno, već danas postoje zapravo različiti online modeli obrazovanja i mnogi ljudi iz Hrvatske završe neke online studije u Britaniji ili u Americi ili u Kanadi ili bilo gdje u svijetu. Međutim, online model obrazovanja kao posljedica manjka profesorskog kadra mislim da bi zapravo za budućnost bio loš, jer same godine studiranja nisu samo upijanje znanja, znate dobro, kao što znam i ja, kao što znaju svi ljudi koji su studirali nekada, nego to zapravo znači jednu socijalizaciju, jedan društveni život koji ti onda ostaje do kraja života u nekakvom sjećanju. Online model zapravo bi mogao biti ubojica tog studentskog društvenog života. Ma upravo to. Mislim, određene situacije ili prilike su nas dovele da smo morali imati i dio takvog obrazovanja gotovo u cijelosti. Naravno da neki pokušavaju da taj dio i dalje se uvede, da je prisutan, da postoje pogotovo doktorski studij u tom sustavu online i onda samo završne faze na nekim radionicama i sve je krasno super u onome dijelu. No, međutim, izgubilo se nešto, a to je gledanje u oči. Da vi gledate budućeg stručnjaka ili budućeg istraživača koji obrazuje ili onoga koji treba naslijediti određene faze, a to kroz online sustav nema. Vi nemate i ne vidite onu iskru, vi ne vidite onu srž, onu borbu, onaj razgovor koji može biti u onome dijelu. Sad kad imate mladoga čovjeka koji osim učionice i prisutnosti na fakultetima ima i onaj drugi dio gdje se on priprema, gdje on boravi u nekom drugom prostoru, gdje on surađuje sa kolegama, gdje on treba primiti ili bilo bi poželjno i društvene određene prednosti koje društvo nudi i sadržaje u onome dijelu umjetničkog segmenta. To čini cijelinu, to čini jednu osobu koja će kasnije prepoznavati sve ono što se nudi, a ne sad samo jedan dio koji je. Sve, naravno, kroz ovisno od vrste fakulteta koji se studira, koji je možda zahtjevniji, manje zahtjevniji, društveni, tehnički, medicinski, ali uvijek treba i onaj dio ventila pronaći kako se i na koji način u stvari uživa u tom životu, a opet se stvara i opet, naravno, postižemo one svoje ciljeve,
koje hoćemo da bi mi promijenili društvo. Mi sve nešto mijenjali, a ne bi učili. Teško je to ostvariti. Moramo saznanje mijenjati, jer ga onda mijenjamo na kvalitetu, na bolje. Evo, to je ono. Razgovaramo o mladim generacijama. Mladi ljudi danas su od malih nogu zapravo zarobljenici društvenih mreža. Neprestano su na svojim pametnim telefonima. Neprestano nešto scrollaju, nešto gledaju, nešto snimaju, nešto objavljuju i tako dalje. Ima to svojih pozitivnih, ali ima i puno nekakvih negativnih strana. Jedna od zabluda mnogih mladih ljudi je da život može biti kao što je život koji vide na Instagramu. Sad da ja vas pitam, može li danas jedan znanstvenik postati recimo instagramska zvijezda? Ne govorim sad o Hrvatskoj, nego općenito. Dakle, općenito o svijetu znanosti. Može li jedna mlada osoba reći, gle, ako budem sutra neki fizičar, matematičar, lingvist ili već nešto, ja ću biti zvijezda Instagrama, upravo sa tom svojom profesijom? Pa mislim, vjerojatno postoje oni koji nastoje neke svoje rezultate prikazati, da je uspješno, da je neki iskorak napravljen. Međutim, kod znanstvenika to je možda samo informacija, ali da bi ona bila potvrđena mora proći sve neke druge procese. Ona mora biti i obrađena na kvalitetnoj bazi ili osnovi ili metodi koja je priznata. Ona mora biti na taj način i verificirana. Ona mora biti ponovljiva. Ako to jesu rezultati gdje on nastoji pokazati i drugima, pa možda je ovo primjer kako se može uspjeti, ok, ali ako je to nešto što nije provjereno, a neki drugi povjeruje u taj dio, onda je to malo problematično. U stvari, možda je to na nekom jednom primjeru bilo dobro, ali na jednom primjeru se ne donose zaključci. Zaključci se donose na puno mjerenja, ispitivanja, potvrđivanja, opažanja, nekada godinama, kako bi određeni iskorak u nekom području bio prepoznat, upravo ono što znanstvenici čine i rade. Sada, neki znanstvenici to rade na način da nemaju potrebu da se na taj način promoviraju, nego je njima dovoljna potreba koju oni imaju, a to je kroz svoj dio znanstvenog objave radova, kroz znanstveno sudjelovanje na konferencijama, možda i sami na tome nekako sudjeluju, organiziraju kako bi dodatno okupili timove, proširili svoj dodatni dio bez straha da neki dio možda nije ponovljiv ili provjeren. To je pravi put. Sad, ovaj dio postizanja, kao što možda danas imamo umjetnike ili oni koji dosta na tome mogu raditi, sa znanošću nisam tu, mora biti sve kod kuće, kako bi to bilo u ovom drugom okruženju. Teško bi se na TikToku malo promoviralo. Ali za to treba imati vremena i to je neki dio aktivnosti koji je potreban. Sad, ljudi često, znanstvenici su dosta malo zanimljivi. Oni uživaju u onome što rade. I kad uživate u onome što rade i kad vam to nije rad, nego vi u tom u stvari uživate, onda u stvari taj rezultat tako dolazi zanimljivo i vi se ne opterećujete biti danas, sutra, za godinu dana, jer smjer u kojem vi idete, znate, osjećate, živite s time i na taj način je zanimljivi su ljudi. Da, znate da zapravo ništa nije moguće preko noći. Do rezultata se ne može doći preko noći. Da, i onda često, ne znam, kad sam imao neko izlaganje, mislim da je bilo u Bugarskoj ili gdje, točno ne znam. I onda kad sam objašnjavao kako smo mi došli do te inovacije i kako smo mi to ostvarili, da smo to radili otprilike nekih 1,5 dana da bi došli do ovoga, da bi prijavili europski projekt i na taj način to sve zaokružili. I on kaže, i to ste vi radili sve kao tim za 0 novca koji su u to vrijeme bili prisutni. Pa da, rekao, mi smo vjerovali da ćemo mi u tome uspjeti. Pa kao, to se teško može u nekakvom privatnom biznisu ostvariti, pa zato i postoje javni instituti i javna sveučilišta koja upravo na taj način pomiču granice kako bi pomogla gospodarstvo. Gospodarstvo treba naravno prepoznati kad je prilika da upravo taj element može unaprijediti njegov proizvod, tehnologiju ili naprosto ono čime se određeni sektor bavi. Kako bi društvo imalo korist od toga. Možete li vi meni, našoj publici, objasniti kako je moguće da u jednom visoko tehnologiziranom, naprednom, u razvojnom smislu 21. stoljeću znanost i rezultati znanosti, postignuća znanosti, čak i ona koja postoje već dugo pa smo svi svjesni vrijednosti tih rezultata, da se osporavaju?
Da, kako je moguće da postoje visoko obrazovani ljudi širom svijeta koji tvrde da je Zemlja ravna ploča? Kako je moguće da kad im kažete, ali dobro, postoje fotografije satelita iz svemira je snimljena, ne, to je sve fake, to je sve lažno, to je sve montirano. Da ne spominjem cjepiva, prošli smo tu kalvariju kad je bila pandemija COVID-19. Dakle, čini mi se, u vremenu u kojem bi znanost uistinu s jedne strane gura svijet negdje gdje uopće ne možemo zamisliti gdje ćemo doći za 10, 20, 50 godina, a s druge strane imamo to jedno potonuće u neku sumnju koja je potpuno neobjašnjiva. Evo kako vi kao rektor sveučilišta, jednoga važnog najvećeg hrvatskog sveučilišta doživljavate to, taj skepticizam? Pa mislim, sve ove nekakve promatranja koje određena skupina ljudi po svijetu ima, nije to da su te neke činjenice još uvijek takve, a da svi ovi koji zamišljaju i kroz naš sustav obrazovanja nas uče kako i svijet izgleda i zemlja izgleda, oni su nekako uporni u tome da su oni u pravu. Aha, mislite da je tajna u tome što su glasni? Da. I nekako taj način da oni što je moguće više objašnjavaju da je to tako, da je ovo i svaki neki detalj koji negdje uoče. To je... Još jedan dokaz. Sad, druga strana koja zna kako je situacija, što je znanost, što je istraživanje, što je dokazano, što je naravno i ono realno, nekada nema ni vremena ni volje se možda baviti tim stvarima, jer ako posvećujete pažnju tome, onda upravo činite ono što oni hoće. Da se sad vi sa njima dodatno objašnjavate i sad kako nekome objasniti da neka stvar nakon nekog vremena više nije za korištenje, on i dalje opet oko toga ima svoje argumente ili što li, tako da je vjerojatno to razlog. Baviti se nečim kad vi znate da to nije tako, a uporno, to je mali broj ljudi koji često imaju takve neke svoje stavove i promišljanja. Oni koji su u onoj stvarnom, realnom istraživanju imaju velike grantove za taj dio, čak su i pojedina istraživanja dobro posložena vezano za pojedine vlade, dobro su u okviru nekih fondova. Sad, baviti se nečim što nije opće prioritet, ne treba gubiti vrijeme. Mi moramo, danas je vrijeme najveća vrijednost. Sad je pitanje za koga mi odvajamo to vrijeme. Za našu budućnost ili za nešto što nam je balast. I sad uvijek treba se odlučiti vjerojatno za našu budućnost. A sad koliko ćemo vremena nekad odvojiti za ovo? Da. Vi ste rektore dječak iz Slavonskog Broda koji je ondje završio osnovnu školu, srednju školu i onda je došao studirati u Zagreb na građevinski fakultet. Onda je završio taj građevinski fakultet i onda je i ostao i raditi na tom građevinskom fakultetu i zapravo je i u registar znanstvenika Republike Hrvatske ušao dakle kao profesor na tom građevinskom fakultetu. Kako je izgledalo vaše odrastanje u Slavonskom Brodu? Ja sam odrastao u jednom malom mjestu pored Slavonskog Broda. To je standardno u okviru malih mjesta, je i prva 4 razreda osnovne škole. Nakon toga od 5. do 8. je osnovna škola bila u Slavonskom Brodu i onda matematičko-informatička gimnazija, koja je sada gimnazija u Slavonskom Brodu, koja danas nosi naziv Matije Mesića, našega prvoga rektora. Mislim, vrlo neobično, ali to je tako bilo. I kroz cijeli taj dio ja sam znao da ću ja studirati građevinu. A kako ste to znali? To je nešto što je naprosto... Ste iz takve obitelji građevinara? Ili ne? Cijela moja obitelj, rodbinski, ako gledamo tako, oni su uglavnom radili na željeznici i uglavnom su bili pružni radnici. Eventualno neko je možda bio vođa brigade, ali to je to. To je ta razina, ali mene nije zanimalo možda neko strojarstvo ili neka elektrotehnika, nego baš građevinarstvo. Ja sam uživao kao dijete, znači biti sa onim majstorima koji grade kuće. Gledati, pomagati. Ja sam točno u svakom trenu znao kad majstoru nešto treba dodati, ja sam dodavao, onda sam se nametao tamo kao nekakav, ajde recimo, pomagač u tom jednome dijelu i volio sam slušati te njihove razgovore, načine kako su oni određene stvari kreirali i radili.
I onda se dogodilo jedan moment koji je ovako vrlo neobičan, nisam to baš nikome ni pričao, a to je da sam ja sa 16,5 godina u toj Slavoniji zidao vlastitu obiteljsku kuću naše obitelji i to vrlo neobično brat i ja. Aha. To znači, to je veliki objekt, to i dan danas postoji, brat živi u toj kući, što je bilo vrlo neobično da djeca grade kuće. Pa kako da, stvarno, kako je uopće došlo do toga da vas dvojica gradite kuću? Da, to je onako, prvo da zidate sami, da sve drugo kreirate, naravno kad su bile velike aktivnosti vezano za određene izgradnje temelja ili stropne ploče ili krovišta, onda imate sve susjede koje vi to organizirate, Normalno, ali cijeli da. onaj proces nas dvojica sami. Znači, prvo postavlja se pitanje ko tu baš nije, što bi se reklo, sa svim svojim elementima kod kuće, ali Da. je to tako. Iz razloga što idemo se vratiti na onu prvu riječ hrabrost, želju da pokaže da se može. Nemate druge mogućnosti nego morate sve sami u tom jednome dijelu i da ne treba nekada smatrati da mladi nešto ne mogu. Znači to je i možda jedno preveliko povjerenje roditelja da neko s tim godinama to čini. To ovako vrlo neobično kad se gleda. No međutim, to se pokazalo jako dobro. To danas savršeno stoji kad se gleda i nije to jedini. Nisu susjedi se šalili s vašim roditeljima i rekli joj, vidjet ćemo ko će se prvi usuditi prespavati u toj kući. Nije, nego jedna varijanta bila i prije kako pokazujete, vidite, napravili ste vi prvi objekat manji, pa drugi malo veći, pa se onda dogodilo i ovo sa puno manje godina. I vidjelo se da može. Aha. I očigledno zna. Vidjelo se da djeca to znaju. Da, i kasnije i neke druge aktivnosti kod drugih susjeda kad sam to isto radio, sve to išlo jako lijepo i naravno ta ljubav očigledno za gradnjom je definirala, to je to, bez obzira na sve. Zato je bila upisana matematička gimnazija kako bi sve znanje koje je potrebno u tome se moglo dobiti kao preduvjet za upis na građevinski fakultet. Završetak i ja sam bio posvećen isključivo fakultetu, nisam neke druge elemente uživao u gradu koji je velik, kako bi završio što je moguće brže u tom propisanom vremenu. I moja želja je bila da se ja vratim u Slavonski Brod i da ja imam tamo proces koji bi bio nastavak gradnje koji bi ja imao kroz neki oblik, da li obrta ili slično. Ali život je imao druge planove. Tako. Ja sam radio diplomski iz područja željeznica. I to na jednome dijelu koji tada u to vrijeme željeznice nije niko ni upisivao, toliko nisu bile zanimljive, nije bilo investicija. No međutim, ja sam volio taj dio, profesor je bio vrlo onako strog i upravo htio sam iz tog područja raditi jer su i moji bili nekako vezani za željeznice, a ja sam kao dijete često boravio preko ljeta na gradilištima gdje je bio tata radnik i ja sam se igrao sa materijalima sa željeznice, tim vicima i svega onoga što se koristi za priključenje tračnica i onda sam htio baš to imati u diplomskom radu. I onda sam ja to izradio, naravno, kroz mentorstvo i često me profesor pitao, gledaj, ali od kuda ste došli do ovoga, mi to nismo imali na predavanjima. Onda sam objasnio da sam ja to kao dijete i kroz, naravno, razgovore sa svojima, oni to tako danas rade. Pa kaže, ali to stvarno je tako, ali vrlo neobično da ste vi to tako napravili. I onda je profesor imao potrebu na svom projektu zaposlenje i tako sam ja ostao na projektu i nastavila se ta suradnja s obzirom da je i velika naravno bila aktivnost katedre sa suradnjom sa privredom i na taj način je bilo oblikovanje mene mladog asistenta i kasnije do svega ovoga što je danas i došlo, ali kontinuirano rad u nastavi, u znanosti i naravno suradnja sa gospodarstvom. I taj rad u tih prvih, dok nisam doktorirao, je trajao uvijek, ujutro ste već bili u 7 na gradilištu, nastava, poslije podne, opet fakultet i to je često znalo biti do 12, 2 ujutro, po noći, pogotovo kad se radio doktorat. I
drugačije nije ni moglo se uspjeti jer je trebalo puno vremena uložiti kako bi se moglo realizirati ono što ste vi zamislili. Da treba iz te katedre stvoriti da ona bude top u području koje će sigurno biti top jer željeznica mora biti prioritet u tom segmentu prometnog povezivanja i evo to se danas i dogodilo. Ja koliko vidim iz vaše priče, mladi ljudi koji tako nekako ih život usmjeri u smjeru znanosti i imaju ambiciju nešto napraviti, zapravo moraju odmah biti svjesni da neće baš puno spavati. Po danu ste znači radili na fakultetu, bili na gradilištima i tako dalje, a po noći onda sjedni, piši znanstvene radove, pripremaj objavu znanstvenih radova, knjiga, priručnika i tako dalje, jel da? Da. Znači ko nije spreman odreći se sna, taj ne može ići u znanost. I onda, pogotovo, svi koji se zaposle na fakultetima i na sveučilištima, oni stvarno donose veliku odluku. Jer znaju da će biti odricanja. Odricanja ne samo vremena, nego od bližih svojih koji naravno isto vape da su sa njima u tom nekakvom dijelu, ali su svjesni da na taj način ulaganjem u taj dio znanosti, svog obrazovanja će oni postići upravo ono što je važno u životu, tu jednu mirnoću, taj jedan dio rada onoga što vole i sve drugo će se naravno na taj način povezati. A dodatno u tom nekakvom segmentu kad se uspije ili dogodi nešto, pa nije se uspjelo danas. Uspjelo se sve ovo vrijeme koliko ste vi uložili da bi taj trenutak uspjeha se nekako dogodio i sve one suradnje koje ste vi imali sa vašim kolegama, različitim tvrtkama, ljudima, situacijama, pregovorima su vas upravo pripremale za svaki događaj koji će doći. Vi ne znate što će doći, ali kroz sve ove životne prilike točno možete u svakom trenu ovaj dio pokazati da možete realizirati i da ste spremni. Često se sjećam i znam ponoviti kad smo imali, to je tamo 2011. veliki europski projekt gdje smo ga upravo mi iz Hrvatske koordinirali. Ja sam bio koordinator. To je bilo prva dva projekta, jedan od njih je bio naš, da je neko iz Hrvatske koordinirao europski projekt. I kad smo išli na pregovore, bilo je nominirano 280 projekata i prošlo je samo 42. To je 2011. I samo je jedan projekt imao partnere iz Hrvatske. To je bio naš. Znači, u startu nešto što nije bilo predviđeno, vi nudite i svjesni ste da imate manjkavost, a vi opet taj dio nudite. I onda kad smo došli na pregovore, to je današnji Horizon projekt, tad je to bio Eko inovacije. Kolegica koja je to vodila, ona je bila iz Španjolske i kaže, ali zašto ste upravo svjesno napravili ovo, a regule su bile ovako? Pa rekao, gledajte, mi smo toliko uvjereni da je naša inovacija dobra, da nema potrebe da imamo vanjskog partnera samo da bi nešto zadovoljili, jer mi vjerujemo u ovo što je. Kaže, gledajte, ocjene koje ste dobili upravo su to prepoznale. Mi ćemo sljedeće godine promijeniti regulativu kako bi taj dio uveli da se može, jer sa ovako sjajnim rezultatima znači, može se ostvariti i postići. I ono što je dobro spomenuti i ono što razvijate nije vaš lokalni problem ili nešto. Vi globalno poboljšavate jedan dio i zato treba dodatno unapređivati i financirati ovaj projekt, jer to je nešto što kad Europa financira novac europskih poreznih obveznika. I svi moraju imati koristi od rezultata koji se postižu i na taj način treba promišljati. I onda kad kažu povukli smo novac, ovo ćemo utrošiti. Krivo. Mi ćemo uložiti da bi bilo bolje svima koji će doći i koristiti upravo ove prostore, ovu infrastrukturu, tada unapređujemo sustav i uvijek moramo gledati da li bi netko od vas nekome dao nešto na lijepe oči ili lijepu frizuru. Ne, nego na rezultat koji će postići timovi koji nešto nude kako bi nama bilo bolje u jednome dijelu. I to je ono što često treba istaknuti, motivirati, govoriti kako se u stvari dolazi i kako je neko je kao spreman. Pa spreman je li dugo vremena pripremao i događalo se upravo ono što je danas važno. Više puta tijekom razgovora spomenuli ste inovaciju, inovacije. Pa evo ukratko, o kojim je inovacijama riječ? Znači nekoliko je njih.
Jedna je naravno barijere za zaštitu od buke koje su izrađene od betona, ali sa dodatkom reciklirane gume u ovome dijelu apsorbirajućeg sloja. Znači kad imamo vožnju automobila, vlaka ili bilo kojeg prometnog sredstva, mi smo iskreirali barijeru koju možemo proizvesti u Hrvatskoj. Do tada nijedna nisu proizvedene u Hrvatskoj, sve je bio uvoz. Tada smo imali veliku izgradnju autocesta, a imamo problem sa zaštitom okoliša kuda sa znači, starim automobilskim gumama i sad sam ja uspio povezati ovo, reciklirati, umiješati u beton i upravo ovaj otpad sa prometnice ponovno koristiti u proizvodu koji će biti pored prometnice. To je ona kružna ekonomija i to je pogodak bio, što bi se reklo, jako veliki, jer cijela južna i istočna Europa ima problem upravo sa zbrinjavanjem ovoga otpada, a ovako rješavate. I tada mi je ovaj kolega iz Njemačke koji je bio jedan od recenzenata tog projekta rekao, ovo nije samo za južnu i istočnu Europu, ovo je za zapadnu Europu koja također ima takav dio i ide upravo u brizi o zaštiti okoliša u tom dijelu i to je jako zanimljivo. Sad, znači, jako puno je toga izvedeno, realizirano, pa ne znam, evo ovi koji putuju prema istoku, kad gledamo, znači, onu veliku trgovinu IKEA, sve one barijere su te barijere, ili ne znam, autocesta od Splita do Šestanovca, Zagvozda, sve je to proizvod koji je došao sa Građevinskog fakulteta, odnosno inovacija koja je iz vaših laboratorija, da tako kažemo. Da. Sad se to dosta realizira u Makedoniji, veliki zahtjevi imamo za Australiju. Znači, velika prednost je u tome što je europski projekt imao jako veliku europsku reklamu. Mi kad smo ulazili 2013. godine u Europsku uniju, tada je Euronews napravio jedan prilog od nekih 5 ili 7 minuta kao što nova članica Europske unije nudi u pogledu inovacije i novih tehnologija i upravo je odabrao naš projekt i to je prikazano u 110 zemalja svijeta na 11 jezika cijeli tjedan. Vi niste mogli imati bolju reklamu u tom nekakvom dijelu i nama je glavni problem bilo kako odgovoriti na sve te upite koje smo mi dobili o transferu tehnologije u tom segmentu. Drugi veliki naša inovacija su tramvajski kolosijeci. Ja isključivo sam i doktorirao i magistrirao prije toga na tramvajskim kolosijecima i sam moj stručni rad je uglavnom bio vezan na tramvajski promet u Zagrebu, Osijeku i naravno na našu standardnu željeznicu. Način priključenja tračnica kako bi imali i manje razine buke i manje razine vibracija koje se šire upravo prilikom prolaska tramvaja i to je nešto što je upravo sada kad se gradi Sarajevska upravo je primjena tog sustava. Imamo dionice na kojima je sve to provjereno u Savskoj još uvijek prisutne i ništa se nije događalo, što je samo potvrda do onoga što smo mi proračunali, tvrdili, ugradili zajedno sa našim gospodarskim partnerima da je to moguće ostvariti u Hrvatskoj i naravno na tome su doktorirali i svi oni koji su na katedri i radili doktorate kako bi se to moglo verificirati u tom jednom dijelu. I naravno, vi se ne bojite to predstaviti na izložbama inovacija, ne znam, u Briselu, u Parizu, u Silicijskoj dolini, u bilo kom. I svuda smo mi osvajali zlatne medalje u tom dijelu ili Grand Prix s obzirom na zanimljivost inovacije, ekološka, iskorak, zanimljivost za naravno društvo. A sad da ne stojimo dalje. Sad na tu inovaciju, kad govorimo o barijerama, sad smo ugradili zajedno sa kolegama iz Italije mogućnost da sav onaj CO2 koji dođe od automobila imamo uređaj i za barijere koji ga prime, pročiste i vraćaju čisti zrak u okoliš. Drugim riječima, za urbane sredine savršeni, možemo reći, inovativni pristup. Čistač zraka. Tako je, da. Znači, svi oni koji voze i sad još štitiš neki objekat, školu, vrtić ili već što je od te buke i još dodatno pročistiš zrak koji je, a znamo da su urbane sredine itekako zagađene. Vjerojatno će to biti dodatni onako iskorak. To će se moći dobro prodati tamo u Koreju gdje ljudi hodaju s maskama na licima jer je zrak toliko onečišćen. Ali evo, svuda treba djelovati kako pronaći, kako pomoći ljudima. Znači, vi ne stvarate te pomake u tehnologijama jer je dobro, nego uvijek gledate što nije dobro i što mogu učiniti da bude bolje.
Pa evo, upornim radom i naravno više promišljanja se unapređuju takve neke stvari. Kakav je to osjećaj kad dođete do nekog rješenja i onda se to primijeni u stvarnosti? Znači nije samo ostalo na papiru, u kompjuteru, nego gle, to je tu je ta brana, evo je. Da. Dođete li u iskušenje kad se vozite, ne znam, sa svojim prijateljima ili tako nešto autocestom i kažete, gle, ovo sam ja smislio, ja i moj tim, mi smo vam to napravili u našoj... Ja ne spadam baš onu osobu koja se voli hvaliti, ali znam to reći, objasniti koliki je napor bio uvjeriti da određena tehnologija iz Hrvatske da se primjeni u Hrvatskoj. Vi imate jedan problem onako vrlo neobičan, da često misle da ono što je razvijeno u Hrvatskoj nije dovoljno dobro. I onda vi razvijete i primjeni se u drugoj zemlji, primjeni se ovdje. I onda pa vidiš da dobro je, mislim, a oni vas tamo vani pitaju pa dobro kako niste u vlastitoj zemlji primijenili. Mi nemamo jedan segment da kad dodatno financiramo istraživanja i kad se dogodi inovacija, ne mora uvijek biti u istraživanju inovativni dio. Može se doći do nekog momenta, ovo se ne može realizirati, tu staje priča. Ali ako se dogodi da barem imamo tu prvu implementaciju u tom dijelu kako bi se moglo pokazati, evo to je 1:1. Ja znam kad smo recimo ove zidove razvijali, naša prva aplikacija trebala je biti zaštita zoološkog vrta u Maksimiru. Točno u Maksimirsku. I to je znači gratis kroz projekt, dobiva grad prihvati kad smo mi prijavljivali projekt, vjerojatno su mislili neće ovi ni dobiti, no međutim dobijemo mi projekt. Dobili ste, da. Da, i sada mi krećemo u projekt i grad ne da dozvolu. Ne grad kao grad, nego naš Ured zaštite spomenika kulture, da ćemo mi s tom barijerom narušiti znači taj parkovni dio Maksimira u tom dijelu. Pa preko puta imate stadion koji je cijeli od betona, on nije narušio taj parkovni perivoj, ali ovaj će zid narušiti, a on će pomoći da se proširi zona Maksimira, da životinje imaju ugodnije prostore. Naravno, to je dosta problematično bilo, jer su sve skučene pa su bježale dalje, nije uspjelo se uz Maksimirsku realizirati, no nije prošlo. Onda smo morali tražiti novu lokaciju, pa je to bila lokacija prije mosta za otok Krk. Smo pronašli jedan projekt i lokaciju. To je, naravno, trebalo uvjeriti Brisel da je sad treba nova lokacija, da ovi neće, dobijete novac, oni ga neće, nego morate naći nešto drugo. I ok, pronašli smo nešto drugo, autoceste Rijeka-Zagreb su to prihvatili, mi smo to realizirali i onda smo napravili nešto što, kad smo birali, znali smo da je komplicirano, ali to je najjači udar vjetra u Hrvatskoj. Pa smo čak imali taj element koliko je to stabilna barijera koja je u stvari dosta važna, bitna, naravno u ovom slučaju prometne infrastrukture, kako bi mogli pokazati to izgleda ovako. To je nešto što se može vidjeti i bolje ide prodaja, priča, objašnjenje, ali evo tu malo možda zakazujemo da pružimo priliku aplikacije. I naravno još jedan detalj, imate vi inovacija koje se sutra mogu primijeniti, ali imate vi područja koje nisu takva, gdje to treba proći neko vrijeme, i 3 i 4 godine kako bi to došlo na tržište. Tu treba biti i strpljiv i uporan i umješan sa gospodarstvom kako bi ga uvjerili da je to vrijedno upotrijebiti. Možda onako kad je bila ova prva primjena na dijelu od Splita, Šestanova, Zagvozd na autocestama, ja sam tada bio docent kad sam ja pričao na velikom kongresu. Pazite, 1000 ljudi u Cavtatu, veliki kongres građevinarstvu. Ja sam tada sa namjerom točno prijavio 4 rada da predstavim neke svoje, kako sam ja zamislio, projekte. Jedan od njih su bile barijere od betona kako bi se radile u Hrvatskoj. I sad vi to ispričate i kad je završila sekcija, izađemo mi van i odjednom direktori velikih firmi, gledajte mladi kolega, da li bi vi mogli nas doći na sastanak kako bi mi ovaj vaš proizvod upotrijebili u našim projektima. Jer se gradila ova cesta, sve one velike investicije. I kad dođete u priliku da vam oni kažu ovo je pogon, vi napravite projekt, mi to radimo, bolje da radimo sami nego da uvezemo, to je nešto što je prepoznavanje nekoga s kojim do juče nikakve veze nisi imao, ali on je vidio da može, on je osjetio da vjeruje i to je ono pokazatelj
kako fakulteti i sveučilišta postaju pouzdani partneri. Znači, ja sam se u toj tvrtki ili tvrtkama s kojima sam radio, a jako ih je puno, uvijek osjećao kao da sam došao doma. Znači, nijedan element ili direktora, tehničkog direktora, voditelja pogona, kao da ste došli kod kuće. Jer vjerujete jednim drugima. I ako nešto je dogovoreno, onda je to tako. A oni vam daju na raspolaganje cijeli ovaj dio i to je velika smijonost. I daju odgovornosti vama, gledajte, imate ovo, projekt je takav, vrijednost je takva, proces je onaj koji je, ako i dolazi do promjene projekta. Tako da je to, i to je jedno brušenje osobe i znanstvenika, istraživača. I ako nešto i pogriješite, da znate, vaša greška utjecat će na puno drugih stvari u tom jednome dijelu. Evo, to je onako lijepa priča. Da, a onda smo imali potres. U Zagrebu, u Petrinji, u Glini, na Banovini. I zapravo građevinski fakultet i vi osobno ste se uključili u sve te procese obnove. Vi ste i pisali 2 vrlo važna dokumenta za Vladu Republike Hrvatske. Jedan se bavio procjenom troškova obnove nakon potresa, a drugi je postavio određene smjernice za obnovu građevina oštećenih u potresu. Potres je sam po sebi katastrofa, znamo svi to. Mislim, ima još uvijek ljudi koji se nisu uspjeli vratiti u svoje kuće ili dobiti zamjenski krov nad glavom. Međutim, kad taj dio stavimo na stranu i kad govorimo o znanosti, o građevinskom fakultetu, o vama kao profesoru na tom fakultetu, kao jednom inovatoru, koliko je takva jedna prirodna katastrofa zapravo i prilika za napredovanje upravo u tom znanstvenom smislu, da se osmisle neka nova rješenja, da se testiraju možda neke ideje koje su se do tada vrtjele ili možda u nekim istraživačkim centrima malo razmatrale. Da, taj potres je pokazao sve gdje je društvo manjkavo i u stvari čemu treba pokazivati veću pažnju, a nije pokazivao, nego je opet, možemo reći onako, velikim entuzijazmom ljudi sve ispalo dobro. Naime, kad se dogodio potres, to je šok. I tada smo mi na fakultet primili nekoliko poziva. Naravno, prvi pozivi su bili iz MUP-a i civilne zaštite, gdje su naši kolege otišli upravo u te sektore i naravno poziv iz Ministarstva graditeljstva, što sad. Odluka koja je mogla biti mene kao dekana koji je odgovoran za sve to, odgovoran za nastavu, za znanstveni dio, i to je ono što mora funkcionirati fakultet, mogla je biti, to nije naše. O tome treba neko drugi skrbiti. Moja odluka je bila, naravno danas kad to malo gledate, možda vrlo smiona, ali hrabra. Fakultet naprosto će stati iza cijele ove priče, ponudit će rješenje kako to ide, ali bazirano na našem znanju. A znanje je stjecano godinama prije. Naime, mi smo 6 ili 7 godina prije potresa donijeli odluku da fakultet ide u smjeru stvaranja znanja o potresnom inženjerstvu na top razini. Ja sam već postao prodekan za znanost i tada smo sa mladim kolegama rekli sljedeće. Znači, uključujete se u sve ono što Svjetska banka financira vezano za znanje o potresu, sve timove u Italiji, u Švicarskoj, znači u ovim trusnim područjima gdje imamo potrese. A ja ću se pobrinuti da vi na kongresima o potresu imate i predavanja, s obzirom da je to razina gdje ja mogu zamoliti da sudjeluje i timovi iz Hrvatske, jer mi smo ipak područje gdje se to može dogoditi, ali da oni idu, ali da naravno i pišu materijale i prezentiraju. Znači, ne znajući što će se sve dogoditi. Oni su stjecali iskustva, išli na međunarodne radionice. Mi smo nudili tada gradu Zagrebu, Hrvatskoj, da izradimo elaborate i studije. Što će se dogoditi sa bolnicama? Što će se dogoditi sa, naravno, kulturnim znamenitostima i što će se dogoditi sa školama ukoliko se dogodi potres? Pa nije potrebno, pa neće se financirati. Mi donosimo odluku da mi to ipak napravimo u našem aranžmanu. Odabrali smo grad Zagreb za bolnice, odabrali smo Split za škole
i za kulturne znamenitosti Dubrovnik. I pokazali smo simulacijama što i kako to može izgledati ako dođe do potresa. Onda je došlo. Ima još ima priča. Da. Onda se dogodio potres u Albaniji. Aha. Hrvatska šalje određeni broj ljudi. Od 7 onih koji idu, 5 njih su nastavnici Građanskog fakulteta. Mi definiramo koji su, oni odlaze, to su već stjecali oni znanja, već su oni tu dobri. Rade u timovima. Mi smo kroz cijeli ove elaborate sve definirali. Ukoliko se dogodi potres, tada ćemo raditi po sljedećem scenariju. Kuće ćemo pregledavati na takav i takav način, stavljat ćemo one naljepnice koje su bile vidljive i bilježit ćemo to u nekakvu bazu koja će biti. Ali sad nismo i tada razvili, niko ništa nije financirao. Pazite, mi ulažemo novac, ali sami od sebe, jer niko ne prepoznaje taj dio. Oni odlaze u Albaniju, borave tamo, bio je problem koji je bio, znači velika katastrofa, vraćaju se u Hrvatsku i sad mi gledamo što se to dogodi kod nas? Nije to Albanija tako daleko. Nije. Pa neće valjda. I događa se onda radionica u Sarajevu. Svjetska banka ima, rekao vi ste prvi koji tamo morate biti i naravno ja opet veliki pregovori, jer su čak i krivo ime napisali fakulteta ili što li je bilo, pa su oni to se ispričavali. Uglavnom mi to odradimo i taj boravak tamo, predstavimo šta smo mi u Albaniji dodatno vidjeli i dogodi se naravno potres točno u Zagrebu. I tada kolege koji su bile u Albaniji i sve ovo prošli, oni se definiraju i nametnu se mi kao mi, da mi koordiniramo sve ono što je bilo potrebno provesti od aktivnosti, organiziranja inženjera. Pandemija je, nema hodanja po gradovima, sve je zatvoreno. Opasnost da bi djelatnici fakulteta dobili koronu. Tko će održavati nastavu? Ja sam donio rizičnu odluku, ako možemo tako gledati, ali niste mogli drugačije. Vi kad gledate suze, plač, onaj snijeg koji je bio prisutan u onome trenu... Bespomoćnost tu, da. Znači, tu nam je dosta pomogla Hrvatska komora inženjera građevinarstva, koja je odmah stavila na raspolaganje svoje baze, inženjere. Mi smo ih pozvali, ali samo zonu Zagreba, nije bilo putovanja po Hrvatskoj. Držimo edukacije za inženjere koji će obilaziti taj dio. Vi sad imate jedno rasulo, male firmice, niko nema znanje o potresu, o potresnom inženjerstvu. Jedno koji ima je građevinski fakultet koji je upravo i u zoni gdje se to dogodilo. Naravno i drugi fakulteti u Hrvatskoj, ali ne mogu pristupiti, znači mi smo bili nominirani. I sada donosimo sljedeće, ministarstvo što učiniti? Mora donijeti neki zakon, neki akt, neke aktivnosti, što ćemo kad se, znači, pogledaju sve te kuće. Sva aktivnost oko pripreme se odvija u vijećnici Građevinskog fakulteta. Ja vodim sve sastanke, imali smo 12 ljudi, ja sam njih rekao kod da ste 12 žigosanih. 6 je bilo s fakulteta, 6 iz gospodarstva, ključnih snažnih inženjera. Moramo stvoriti preduvjete. Kako obnoviti? Po kojim razinama? Koliko bi to koštalo? Da bi opće ministarstvo moglo nešto predložiti vladi. Vlada treba donijeti odluku. Nisu uopće bile jednostavne aktivnosti. Tada naravno dolazi, inženjeri rade po terenu, pregledavaju, onda smo došli u problem. Pisani formulari nisu dobri, to je presporo. Onda smo angažirali veliki broj studenata koji su preko noći unosili podatke u bazu. Onda naravno digitalno je vrijeme. Idemo mi to prebaciti na digitalne uređaje. Onda naravno nemamo toliki broj uređaja. Onda smo dobili neku donaciju iz Velike Britanije pametnih telefona koji su bili omogućeni da bi to ubrzali. Onda smo sa našim srcem, računskim centrom, omogućili da nam stvore platformu koja je bila registrirana na moje ime kako bi uopće se moglo sve to činiti i raditi, stvoriti onu bazu. Ako se sjećate sve one kuće koje su pregledane, koliko zeleni, crveni, žuti. I sad, ali vi imate... To je državni dokument, ali nije se moglo brže. Znači, sustav je nespreman, jedno smo ga mi sada stvorili da je on spreman. I tada dolazi Svjetska banka. Znači, treba sada sagledati kolika su oštećenja, koliki su troškovi koji su nastali, koliko toga treba obnoviti, kolika treba biti investicija, kolika je šteta na kraju. Do tada
Mi smo bili, kad je znači, predstavnici Svjetske banke došli, mi smo bili 77. zemlja u kojoj su oni neku aktivnost radili. To je uvijek radili su stručnjaci, znanstvenici iz, ne znam, 10 zemalja za neku zemlju, poplavu, potres, šta je već bilo. I sada više toga nema. I sad oni sklapaju ugovor samo sa nama po nekoj minornoj cijeni koja je bila samo da, i to su oni definirali, nismo mi tu ništa imali, naknada je tolika i to je to. I mi kao fakultet sami uz nekoliko kolega iz gospodarstva i sa 4 resorna ministarstva za svako područje, kulturu, graditeljstvo, medicinu i naravno zdravstvo, složimo tim i odrađujemo cijelu analizu kolike su štete. Kad smo došli do tog završnog dijela, to treba priznati Europska komisija. Znači banka prenosi komisiji, komisija treba kazati ok, to je ok, mi priznajemo. Ja predstavljam to premijeru, imali smo nekoliko puta sastanak da znamo gdje smo, što činiti. 6% od toga je ono što će biti onaj fond solidarnosti. Mislim, kad neko govori fond solidarnosti, uopće ne znaju kako je to nastalo, koga je stvorio kao takav i kolika je vrijednost. I mi dođemo do tog iznosa 12 i nešto milijardi, 6% je tih 680 milijuna eura i na taj način stvorimo preduvjete da bi mogli ići na one prve iskorake, pomoći, hitne mjere sanacije dok zakon ne zaživi. Zakon smo mi predlagali u početku malo fleksibilniji, kao što je sada, da ta javna nabava bude brža, jednostavnija, praktičnija. Ljudi moji, kao da imate ratno stanje, ne možemo sada ići na finese, nego moramo gledati ili propisati cijene ili definirati kako neke stvari oko toga stvoriti. Ja sam već bio nominiran od strane bivšeg rektora da vodim grupu kako brinuti o zgradama sveučilišta. Na svemu tome, s obzirom da je stradale su 42 zgrade. Itekako brinuti o studentima, o budućim naravno uvjetima za rad i nastavnika i studentima koji studiraju. Tako da sam imao paralelno 2 sustava, i ovaj koji je ovdje i naravno brinuti o sveučilištu i korak po korak dođemo do ove pozicije da danas svi sve znaju. U stvari nisu svjesni koliko je potrebno bilo učiniti početni korak, objasniti zašto je važno imati cjelovitu obnovu, a ne samo šminkanje i malo krpanje zidova. Što ona znači, što se s time postiže, ne daj Bože da je novi potres, kako će to izgledati, kakva je arhiva starih zgrada. I sada, rekao, kad to završimo, zaboravimo. Moramo dalje znači, nadograđivati i obnavljati sve škole u Hrvatskoj, gledati koje su zone, bolnice, crkve, sve ono gdje ljudi žive i rade, jer to je nešto kako mi brinemo i o struci, ali brinemo o našim građanima. Nemojmo zaboraviti, ovo je sada samo pokazatelj kako moramo biti spremni. I onda se dogodi Petrinja i naravno puno jači potres. I u tom momentu prvi oni koji odlaze tamo su opet bili djelatnici Građanskog fakulteta zajedno sa svim kolegama iz struke. Mislim, to je onako jedno partnerstvo bilo. I to je bilo jedno priznavanje kolega iz struke koliko je Građanski fakultet Sveučilišta u Zagrebu bio važan, bitan da bi uopće cijeli taj prostor vezano za obnovu se mogao realizirati. Baš kad smo nakon 2 godine potresa u Petrinji, znači premijer je imao jedan skup gdje su bili svi ministri, predstavnici Petrinje, Siska, Gline, nekoliko dekana koji su dijelom sudjelovali u priprema nekih dokumenata i tada je premijer mi dao riječ kao volio bi da dekan Lakošić nešto kaže s obzirom da je Građanski fakultet puno toga činio, radio. Pa rekao, nama je bila čast da smo mi bili prepoznati, da ste nam dali možda onako povjerenje da u principu sve to vodimo i pripremamo u tom jednome dijelu, da dajemo slobodno savjete pa ukoliko se prihvate. A odgovor premijera je bio, mislim, hvala mu na tome, pa s obzirom da mi sami nismo imali sve to, a kom bi im mogli vjerovati. Apsolutno, I mislim, drago mi je da su to prihvatili, tu činjenicu cjelovite obnove. To je snažna odluka, ali tu su odluku prepoznali
i naravno Europska komisija, što to znači o brizi za građane, taj dio, pogotovo za ove javne zgrade. Pa to je sve bilo loše, koma u jednom dijelu kad se gleda to održavanje, nije bilo to sustavno u nekakvom dijelu, ali sada su one naravno oporavljene, dobile su nove vrijednosti, nove mogućnosti i ljudi su naravno sigurniji i to je nešto što nas, moramo to pamtiti dobro, ali velika je uloga ovdje bila akademske zajednice kad govorimo kako pristupiti, što odabrati i to znanje koje su ljudi ulagali i fakulteti ulagali kad neko drugi nije vjerovao i onda kad se pokazalo kojima oni imaju. To je ono, taj dar koji su imali ljudi da hoće to činiti, to bogatstvo koje je država imala i mi danas, evo samo sekundu, kad nam dolaze različita povjerenstva za akreditacije fakulteta, studijskih programa i kad ispričamo tu priču, ili još uvijek su neke zgrade u obnovi i slično, i kad kažemo kako je to išlo, pa pitanje je kako bi to u nekoj državi takva odluka bila smiona, hrabra da se upusti jedan fakultet u koordinaciji takve neke priče i daje prijedloge za rješenja, ali mislim i nama je drago da su prepoznali, da smo mi bili dio tima i da smo mi onaj partner kojem se vjeruje. To je zajedno možemo učiniti. Svako sam i lamentirati ovo je krivo, ovo je ovo, pustimo. A onda kad smo birali razine obnove, to je ovako dosta bilo kako ta razina, zašto ta razina, otkuda ta, a mi smo opet imali i nekako jedno to profesionalno iskustvo kad puno radite. Imamo neke objekte koje smo mi obnavljali, koje su neki javni instituti dobili i obnavljali smo ih točno na takve razine, jer mislimo da stara zgrada koja je stara 50-70 godina može se jedno do te razine obnoviti ili usrušiti ili to je tako. Ali ta razina će osigurati ukoliko se dogodi takve razine potresa da se neće ništa dogoditi. Možda malo može negdje pući, ali to je to. I kad se dogodio potres, ona nam je bila savršeno primjer. Ta se zgrada nalazi u Savskoj, to je institut, energetski institut Hrvoje Požar, gdje je točno učinjeno inženjerski kako treba prema europskim normama, iako nam se neki uvjeravali da je to možda presnažno, ali točno je napravljeno kako je. I točno kad smo predlagali, treba biti ta razina za javne ustanove, znali smo kako mora biti i to je ono povjerenje, odnosno valjda smo bili dovoljno snažni, a i svi oni inženjeri koji su nama pomagali da upravo ove knjige koje smo izdali, koje smo pokazali koliko je. Mislim, tu moram spomenuti jednodnevni list, jutarnji list, koji kad je vidio što mi činimo, on je rekao, pa mi bi htjeli gratis izdati dio tih preporuka da ljudi naprosto dobiju, da listaju, da vide zašto je puklo, kako je puklo, da mogu komunicirati, da znaju što je problem, jer tako vi pomažete i nema tu. Bogatstvo je ovdje bilo u davanju, a davanju onoga što ste vi plaćani cijelo vrijeme javnim novcem kao javno sveučilište najbolje možete vidjeti. Možda onako jedan primjer koji me najviše možda ovako tu pogodio, ako možemo tako reći, ono kad vidite koliki je jad. Negdje na večer, tom snježnom danu, to je bio možda drugi dan potresa, nazove me jedan dekan jednog fakulteta i kaže, gledaj Stjepane, točno u ovom dijelu Zagreba zove me prijateljica, pukla je kuća, ona je sa dvoje male djece, plaču i ne znaju što. To je negdje bilo 5 sati poslije podne. I sada gledam gdje su mi inženjeri, ja sam točno znao gdje su mi timovi, gdje su moji inženjeri, vidim da mi je ovaj blizu, ja ga nazovem i rekao, Bojane, da li možeš otići točno na tu lokaciju, provjeriti što je, žena je sa dvoje male djece. I onda je on naravno cijeli dan hoda, ok, dekane idem, otišao je, pogledao je, poslije me nazvao, ma kao samo se odvojila dio nadogradnje, ja sam im rekao da se smjeste ovdje, da nema problema i taj dio, ali to vidite kolika je ta pomoć bila važna ili ta informacija. I onda često kad smo mi u javnom prostoru i govorili i na televiziji, često smo bili prisutni, uvijek je bilo kako na jedan jednostavan način približiti ovaj veliki problem. Jer je to
koma kad se gleda o problemu koji se može dogoditi, nepažnjom koja se dogodila, nepažnjom možda koja je bila prilikom nekih preinaka, pregradnji, pa stojaće, držat će i nije uopće problem, ali kad se dogodi ovo u kratko vrijeme, onda se vidi koliko u stvari treba poštivati struku i koliko ta struka mora biti regulirana struka, ali koja je opet potkrepljena i osnažena znanjem i onom što je ljubavlju prema onome što radi. Jasno, i opet smo se vratili na onu priču o hrabrosti. O hrabrosti, o tome da se čovjek usudi donijeti neke rizične odluke. Evo, ja bih privela naš razgovor, rektore, kraju pitanjem vama. Svaki čovjek u životu želi ostaviti neki trag iza sebe. Vi ste 83. po redu rektor Sveučilišta u Zagrebu. Što biste voljeli da ostane neko vaše rektorsko nasljeđe za generacije koje će doći poslije vas? To je nešto što, kad smo mi pisali naš program, uvijek smo gledali što je važno, ključno za Sveučilište u Zagrebu, kako bi ono bilo još snažnije s obzirom na sve ovo što se događa u globalnom svijetu. Mi smo detektirali i ustanovili da to mora biti sveučilišni ili znanstveno-učilišni kampus Borongaj, kako se on službeno zove u dokumentima. To je znači jedan zadatak i cilj, barem da se krene sa realizacijom. Znači uloženo je velik ili enormni dio vremena da bi uopće taj projekt iz nekakve gotove zabiti vratili na onu početak, objasnili što je on, koliko je važan, koliko je on ključan. Ne sad samo za sveučilište, ne samo za Zagreb, za državu. Nerealizacija navedenog projekta je znači samo da ne ulažemo u našu budućnost. Ja sam si dao zadatak i već smo počeli i velikoj razini smo u toj pripremi da se izračuna koliko je neulaganje u znanstveno-učilišni kampus Borongaj značilo za neulaganje uopće u visoko obrazovanje i koliko je to možda razlog zašto je propalo toliko naših tvrtki, toliko ljudi ostalo bez posla, toliko moralo tražiti negdje drugdje. Jer naprosto nije novac koji se daje sveučilištima, nije davanje. To je najbolje ulaganje koje može biti u budućnost. Tamo se stvaraju mladi stručnjaci, tamo se stvaraju nova znanja. Na osnovu toga brinemo o našoj budućnosti. Oprostite, neko će reći, stvaraju se mladi stručnjaci koji će otići u inozemstvo i neće raditi u Hrvatskoj. To isto može biti, ali ako vi stvorite priliku da on bude ovdje, biti će ovdje. Naime, prilike se ne stvaraju samo da ste vi njega obrazovali što sada, nego ja sam cijelo ovo vrijeme govorimo o gospodarstvu, o suradnju, o partnerstvu. Znači, ako je on ima ovdje priliku, nema tu povoljnije situacije nego što je situacija ovdje. Da pače razmjena iskustva, da pače boravak negdje, ali naravno uvijek je ovaj dio razvoja vlastite zemlje itekako važan i bitan. Još ako se vi možete isprofilirati u tom prostoru koji je. A drugi zadatak koji je da naprosto tu paradigmu o sveučilištu promijenimo. Odnosno da je sveučilište toliko snažan i kvalitetan partner kao javno sveučilište koji vam mora biti i najbolji prijatelj i najbolji ono u životu kad nešto trebate. Kad nešto ne možete riješiti u društvu, vjerujte da sveučilište može riješiti. Pogotovo sa tim brojem zaposlenika, govorimo o sveučilištu u Zagrebu koji ima gotovo 6.000 zaposlenika, onih koji se bave i nastavom i znanošću. To je toliki potencijal da je naprosto neobično da se nekada ne iskorištava kao takav. Kakav je to ono zlato koje vi nekako ne koristite, nego mislite da će neko drugi dati bolje rješenje. Tko će dati bolje rješenje za nas same nego mi sami u tom dijelu i potrudit ćemo se. Znaćemo da nešto možda u nekom dijelu je i nešto manjkavo, ali pokušavamo taj dio unaprijediti u nekakvom segmentu. I često ljudi kad nekada dođu, vi znate da jako puno i veleposlanika i predstavnika drugih sveučilišta, rektora dođu ovdje, pa nekada kad na kraju oni ili odlaze ili se razmjenjuju pokloni, onda rekao, gledajte, bilo koji važan događaj koji se događa u svijetu ne događa se bez inovacija sveučilišta u Zagrebu. Ili možda inovacija koje dolaze iz Republike Hrvatske. A to vam je penkalo i kravata. Prema tome, vi ste u državi koja je prisutna na svakom važnom sporazumu u svijetu kad se događa, pogotovo poslovnom,
I na taj način ta tradicija, ako se vraćamo na početak, mi moramo vidjeti da su ovdje i živjeli i rasli upravo takvi ljudi. Radi njih mi moramo upravo imati iskorake i boriti se. A bez jednog otvorenog, snažnog kampusa to je teško ostvariti. I vi kad sada gledate, hoćemo da nam dođu znači naši potomci iseljenika da budu useljenici ovdje. A kako ih naravno pozvati? Oni dolaze po Europi, a nekako ko da zaborave ovaj dio, a vole Hrvatsku, a moramo stvoriti preduvjete za njih i naravno izgraditi studentski dom, da njihove obitelji znaju da oni dolaze, jer oni dolaze u neko drugo novo okruženje u koje mi smo im osigurali i ovo učenje hrvatskog jezika kao takvo i mi to nudimo. Otvaramo kroatikume, evo prošle godine, odnosno prije 2 godine u Regensburgu, sada nam je znači želja u Latinskoj Americi da opće taj hrvatski jezik, da to okupljanje u našem kroatikumu bude ne samo za one koji hoće naučiti jezik, nego da naprosto se to bude mjesto gdje se razmjenjuju i gospodarske teme, i znanstvene teme, i društvene, i već bilo koje su životno važne, da se predstavi što je Hrvatska, što nudi sveučilište u Zagrebu kao veliko otvoreno sveučilište i kad neko kaže ima partner sa nekim sveučilištem. Da, ali nemaš sa sveučilištem u Zagrebu koji ti sa jednim ugovorom i sporazumom daje sve. Nema područja koje mi ne možemo pokriti, to je snaga sveučilišta, a pogotovo s ovom dugom tradicijom. Rektore Lakušiću, što da kažem, osim hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vam lijepa što ste podijelili neke svoje uspomene iz godina odrastanja, godina mladosti i kasnije informacije zapravo o dostignućima, o rezultatima vašeg znanstvenog istraživanja. Ja vjerujem da će sveučilište u Zagrebu i dalje napredovati i biti zapravo jedan snažan motor razvoja naše zemlje. Hvala vam lijepa. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji naši, evo ga, bila je to prva epizoda podcasta Ljudi koji čine razliku. S nama je, sigurna sam da ste zapamtili, bio rektor Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Stjepan Lakušić. Mi ćemo nastojati i dalje u naše podcaste dovoditi vrlo zanimljive goste i gošće koji će s vama podijeliti svoja iskustva, svoje stavove, svoje priče. A ja vam želim reći da ljudi koji čine razliku možemo biti svi mi svaki dan u svim zajednicama u kojima se krećemo, od naše obitelji, mjesta u kojem živimo, grada u kojem živimo, mjesta gdje radimo, jer svi možemo dijeliti i svi možemo biti hrabri, a o hrabrosti u ovom podcastu je ponešto rekao i naš gost, rektor Zagrebačkog sveučilišta. Hvala vam lijepa i do sljedeće epizode. Doviđenja.